Diljem Hrvatske članovi HSP-a dr. Ante Starčević prikupljali su potpise protiv uvođenja dvojezičnosti u Vukovaru. Članovi stranke takve table koje bi osim natpisa na latinici imale i pripadajući na ćirilici vide kao sporne. Zadnji popis stanovništva smatraju ima velike pogreške. 2011. godine je izvršen popis stanovništva koji je vrlo dvojben i mi smatramo da bi trebalo prvo provesti ostale zakone koji su trebali biti provedeni za to područje grada Vukovara, prije svega popis birača, gdje bi tim popisom birača bilo utvrđen točan broj stanovnika, odnosno članova srpske zajednice u gradu Vukovaru. Ovom peticijom kojom traže 10-godišnji moratorij na uvođenje dvojezičnosti otvorio bi se prostor za reviziju popisa stanovništva Vukovara. Ovdje se ne radi o promjeni ustavnog zakona, ovdje se radi o provođenju zakona, znači o slijedu provođenja zakona. Znači nije uopće dvojbeno da zakone treba provoditi. Međutim, da bi bio taj zakon proveden, potrebno je provesti cijeli niz drugih postupaka i zakona da bi bio proveden taj zakon. Smanjen je veliki broj stanovnika kao posljedica agresije, uvedeno je jedno novo stanje, ljudi fiktivno tamo žive i stoga sad neko želi podmeće u biti kost. U 2 dana samo u Zaprešiću prikupljena su 792 potpisa koji će se kao i ostali iz cijele Hrvatske uručiti predsjedniku Sabora. Ti potpisi će biti upućeni 30. ovog mjeseca, će biti uručeni naša predsjednica naše stranke, gospođa Ruža Tomasić, će uručiti te potpise predsjedniku Hrvatskog sabora.